Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Prije mjesec dana vlada je reagirala na poskupljenja ograničenjem rasta cijena za 9 prehrambenih proizvoda. Je li to utjecalo na nestašicu? Je li kupnja tih proizvoda ograničena? Poštuju li trgovci vladinu odluku? Rečeno je da će takve cijene biti 3 mjeseca. A što će biti početkom prosinca kada se cijene odmrznu? Zašto je hrana skuplja nego u susjednim zemljama? Gosti večerašnje emisije su Jurica Lovrinčević, savjetnik ministra gospodarstva. Dobar večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Mirko Budimir, potpredsjednik izvršnog odbora Udruga trgovine HUPA. Dobar večer. Dobar večer. Ana Knežević, predsjednica Hrvatske udruge za zaštitu potrošača. Dobar večer. Dobar večer. I u studiju u Osijeku Krešimir Kuterovac, predsjednik Hrvatske udruge proizvođača svinja. Dobar večer i vama. Dobar večer vama. Gospođo Knežević, koliko ovo ograničenje koje sada nas naziva već mjesec dana znači potrošačima? Pa puno im pomaže. Dakle, radi se o 9 artikala koji se najčešće kupuju. Makar od kako je odluka stupila na snagu, nekih od njih ima znatno manje ili ih uopće nema. Evo, potrošači se žale da ove svinjetine, dakle lopatice s kostima i bez kosti, ima jako malo. To ćemo ili, malo kasnije sa gostima iz Osijeka. Da. Dakle, u svakom slučaju pomaže, samo bi bilo dobro da ih uvijek ima i u dovoljnim količinama. Treba li proširiti broj? Mi smo to da nije rekli. Samo tih 9? Da, mi smo odmah rekli kad smo ovo vidjeli. Dakle, mi smo bili zagovornici ograničavanja cijena i kod one prve odluke o smanjenju PDV-a iz veljače. I onda smo rekli da je trebalo već onda ograničiti cijene i da je ta lista trebala biti šira, bar tjestenina, mliječni proizvodi, voće, povrće koje se najčešće kupuje. Mm-hmm. I to je trebalo biti na toj listi. Gospodine Budimir, a što znači za trgovce? Je li ta vladina odluka bila dobar potez ili je ipak sve trebalo biti prepušteno tržištu, odnosno konkurenciji trgovaca? Pa svako miješanje u slobodu tržišta nije dobro. I to trgovci ne mogu nikako pozdraviti. Ali mi smo svjesni činjenice u kojoj se nalazimo da je teška ekonomska situacija, da je inflacija i odluku koju je vlada donijela, mi smo tu odluku na neki način smo je prihvatili i mi tu odluku provodimo. Da je ona mogla biti bolja, da se to moglo temeljitije napraviti, moglo se, ali šta je tu je. Što to znači bolja i temeljitija? Pa mi smo radi istine radi, mi smo pozvani, trgovci su pozvani u vladu kad se pripremale mjere i mi smo dali podršku tim mjerama, ali mi nismo znali kojem će opsegu one biti i na koji će način biti provedene. Imamo situaciju da su mjere donešene gdje su mi trgovci na neki način prisiljeni da imamo neplanirane naše gubitke, što znači da smo mi prisiljeni prodavati robu ispod cijena koje smo nabavili. To znači o zalihe one koje su se zatekle u donošenju odluke. Minimalno što se moglo napraviti, moglo se, ako se išlo na zamrzavanje, što mi kažemo da nije dobro, ali ako se već moralo, moglo se zamrznuti cijene na razini postojeće. Znači da se ne stvaraju ti gubici. Gospodine Lovrinčeviću, vi ste bili u timu koji je kreirao ove mjere. Jeste li zadovoljni? Ja sam osobno zadovoljan. Ministarstvo gospodarstva je zadovoljno kako smo ih napravili, zadovoljni smo i kako se provode. Tako da vjerujem da će oni bez problema izdržati ovaj period koji smo najavili negdje do nove godine, pa ćemo onda vidjeti kakva je situacija i na svjetskom tržištu i kod nas u Hrvatskoj, pa ćemo odlučiti šta dalje. Po kojim kriterijima ste išli na ovih 9 artikala? Pa kriteriji su bili... I smatrate li možda, kao što kaže gospođa Knežević, da bi trebalo to proširiti? Pa evo, čuli ste gospođu Knežević, naravno potrošači bi to htjeli šire, trgovci i prerađivači bi htjeli da je uže. Na neki način išli smo prema kompromisu šta je moguće zaštititi. To su znači osnovni proizvodi koji su jako bitni za ovaj, ja bih rekao, najugroženiji sloj ljudi, najugroženiji sloj potrošača u Hrvatskoj. Tu moramo biti stvarno socijalno osjetljivi. Moramo znati da su to ljudi koje nema tko zaštititi. Moramo se jednostavno početi brinuti o njima na neki način, jer inflacija je učinila svoje i morali smo reagirati. Predlažem da sada pogledamo što kažu i građani. Poslije podne smo u Rijeci pitali građane primjećuju li da su cijene ograničene i bojali se poskupljenja hrane. Ma ne osjećam ja ništa, jeftinije. Evo, 150 kuna, nemam ništa unutra. Koliko je skupo, koliko je hrana skupa? A kako ćemo reći skupo? Skuplje samo idu u nebesa.
cijene. Neka tržnu inspekciju pa ne kontroliraju ulaz robe na ruđbenice pa nek vide da 100% imaju maržu. Ne, nisam primijetila. Šta je trebala? Trebalo je, da. A trebalo je. Puno tega se obeća, ali... A vidim da je kad sam došao nakon 4 mjeseca da je sve skupo. Znači da uopće nije garantirala. Ili na hrana skupa, koliko trošite na hranu? A, trošim dosta. Hrana je skupa i dosta, imam mnogobrojnu obitelj, tako da se osjeti. Naročito je poskupilo na tržnici. To je strahota jedna od cijena. Jedan dan snize 2 kune, recimo neki proizvod koji stalno kupujem, nakon par dana vrate opet na natrag i tako dalje. Da li se može bojiti daljnjih poskupljenja i čega najviše? Ne bojim se više ničega, da vam budem iskrena. Šta bude, bit će. Gospođo Knežević, šta bude, bit će? Koliko građani troše na hranu? Pa evo, mi smo nekad, kad sam je radila u sindikatu, radili taj izračun te potrošačke košarice, sindikalne košarice. Dakle, mi smo bili pri vrhu u Europi, a mislim da smo i danas ostali. Oko 30% kućnog proračuna ide na prehranu. Dakle, to je izuzetno visoko. Još toliko ide na režije. Dakle, u prosjek negdje zapadnoevropskih zemalja je bilo 30% sve skupa. Dakle, onda kad se to zbroji, našim građanima jako malo ostane onda na raspolaganju za nešto drugo. Gospodine Budimir, kontrolira li u ovom trenutku i tko, trgovce, da li poštuju ova ograničenja? Pa naravno da kontrolira državni inspektorat. Prekršaja nema. Državni inspektorat je, on svoj posao radi i on kontrolira. Trgovci se pridržavaju ove uredbe i odluke i oni to provode. Ovdje je bilo govora o velikim cijenama u trgovinama, da trgovci imaju velike marže i tako dalje. Mislim da naši gledaoci bi morali imati u vidu kako se formira cijena u trgovine, odnosno cijena na polici. To su najmanje 3 elementa. To je znači ulazna cijena, to je cijena proizvoda koji ima proizvođač. Na tu cijenu se dodaje porez PDV koji je 25%, odnosno 5, ovisi o kojoj vrsti proizvoda. I tu se dodaje još marža, trgovačka marža. Iz trgovačke marže trgovac financira sva svoja davanja. Znači plaće, režije, manipulativne troškove sa robom, prostore, parafiskalna davanja, znači sva moguća davanja trgovac iz toga financira. Treba isto imati u vidu, kad je u pitanju hrana, da mi nemamo monopola ni oligopola na našem tržištu. Dakle, kod nas je na tržištu takozvano tržište potpune konkurencije. Ako tržišta potpune konkurencije, cijena je elastična. Znači, cijena je elastična i mi trgovci smo između sebe. Znači, ima nas jako puno na tržištu, mi smo između sebe jedni drugima konkurencija. I znači, tu nema prostora da marža ide u nerazumno da se... Nije kao što kaže ova Riječanka. Ne bi se složio tu, jer mi jednostavno sami jedni druge prisiljavamo. Ako jedan trgovac ide sa nerealnim maržama, ima veliku cijenu, veliku zaradu, kako bi se to reklo, znači njega će drugi odmah ugroziti, trgovac će srušiti tu cijenu. To se može samo raditi u monopolima i oligopolima i kartelima, ali mi toga nemamo. Gospodine Lovrinčević, još u proljeće tadašnji ministar financija Zdravko Marić preporučuje građanima da kupuju kod onih koji su spustili cijene. Primjećuju li se te razlike kod trgovaca, trgovačkih lanaca? Pa ja bih rekao da su cijene vrlo slične kod najvećih trgovaca, ali da ima prostora kod nekih velikih trgovaca, to smo sigurni. Naime, 2 dana nakon što smo uveli mjere, na dan kad su one stupile na snagu, snimili smo situaciju na tržištu i vidjeli smo da pojedini artikli koji su bili tada na policama pojedinih velikih trgovačkih lanaca su bili drastično jeftiniji od onih koje smo mi propisali cijene. Jel? Recimo, imali smo šećer koji je propisan na 7,99, u pojedinim lancima na 5,5 kuna. Imali smo ulje koje je bilo 15,99 na 11,5 kuna, što nam pokazuje da je bilo prostora i da ima prostora kod pojedinih trgovaca, tako da to pokazuje da smo bili u pravu sa uvođenjem ovih mjera, da je trebalo jednostavno reagirati, da se jednostavno taj rast hrane zaustavi, pogotovo ovih najosnovnijih namirnica. Idemo sada do Osijeka, tamo je naš gost, gospodin Kuterovac. Uzeli smo kao primjer Hrvatsku udrugu proizvođača svinja, da nam pojasnite koliko je dakle vaša cijena i koliko se ona mijenja do trgovine, odnosno do krajnjeg kupca.
Pa evo, možda prije svega da kažemo da znači pojedine kategorije svinjskog mesa koje su zamrznute ukupno vam čine oko 15% polovice svinja i tu je jedan od problema zašto pojedine kategorije mesa nema na policama. Što se tiče samih cijena i naših marži, mi vam možemo reći da danas je cijena hrvatskih svinja najjeftinija u Europi. Hrvatska danas ima jeftinije cijene svinja od Njemačke za 15% i od Španjolske za 26%. A nedavno kad sam bio u nekom trgovačkom lancu, gledao sam sve uvozno meso iz Španjolske. Prema tome, na ovoj cijeni, na ovim cijenama koje mi danas imamo, sa ovim zaštićenim inputima, cijene električne energije nam je porasla 100%, cijena hrane nam je porasla 100%. Naša marža ne postoji, ona je minus 2 kune po kilogramu i to je rezultat da se svinjogojstvo u Hrvatskoj polako urušava i proizvodnja nam pada. Ove godine će nam proizvodnja pasti 10%. Uvoz svinjskog mesa vam je u prvih 7-8 mjeseci bio 13% veći nego što je bio prošle godine. Da. Dakle, bila je nestašica svinjskog vrata s kostima, plečke bez kosti, to su oni artikli koji su na popisu ovih cijena s ograničenjem, no bilo je primjerice buta. Je li to možda neka caka trgovačka bila? Nećemo uzimati i prodavati pa, ono što... Ne, nije vam to trgovačka caka. Trgovci su ovdje oportunisti čisti. Znači, oni koriste svinjsko meso da bi privukli kupce da ostale, kupuju ostale proizvode. Onda dođemo u situaciju, kao što je gospođa Ana rekla, da je 30% puno date dohotka za hranu, jel? A kad gledate nas kao proizvođače, mi propadamo. Pa sad onda, ne znam, ako naši proizvođači propadaju, naši kupci ne mogu platiti to meso, vlada kaže da je trebala poduzeti, evo, ne znam, čak i ove administrativne mjere. Ja ne znam onda koji izlaz iz ovog našeg problema i, toga, i te naše fame da mi trebamo i da mi moramo imati jeftinu hranu. Jeftinu hranu ćemo imati kad se građani vrate na selo i počnu si je sami proizvoditi. I onda ćete imati realnu cijenu koliko to košta. Znači, svinjsko meso u Hrvatskoj ne može biti jeftinije nego što danas ovdje je. Unatoč ovim 24,99, znači svinjsko meso u Hrvatskoj koštalo je do 30 kuna, ovo iz uvoza po akcijama, neću govoriti o tome kakva je to kvaliteta, a ovo normalno svinjsko meso vas košta između 30 i 40 kuna. Ja znam da je to puno, ali neka neku proizvede jeftinije. Da. Gospodine Lovrinčeviću, što kažete na ovu situaciju sa proizvođačima sektor svinja? Ja bih se prije svega zahvalio svim proizvođačima i svim trgovcima koji su podržali ove naše mjere. Ovo su mjere solidarnosti za građane Republike Hrvatske. Ideja je bila znači da se taj jednostavno ta razlika u cijeni nadoknadi nekako između trgovaca i proizvođača podjednako da podnesu teret. Naravno, Vlada Republike Hrvatske pomogla i oko energenata i oko drugih stvari koje su propisane jesenskim mjerama. Tako da mislim da smo napravili jednu dobru stvar svi zajedno. Razgovaralo se znači sa najvećim proizvođačima, razgovaralo se sa najvećim trgovcima i mislim da smo napravili ovaj jedan kompromis oko cijena koje mogu funkcionirati, naravno, jedno kraće vrijeme. Niko ne razmišlja da će biti ovo dugoročne mjere, ali ovo su mjere znači da se pomogne, da se jednostavno zaustavi rast cijena, da se radi na standardu naših građana, pogotovo ovih najugroženijih. Gospođo Knežević, zašto su neki artikli, primjerice brašno, ulje, sir, jeftiniji u susjednim zemljama, a kod nas su skupi i raste cijena? Da, pa evo, mi smo to radili analizu i kad smo pratili te cijene ulja kod one prve administrativne mjere, a evo danas smo uspoređivali jedan sir koji je uvezen iz Italije, prodaje se u Hrvatskoj. Dakle, cijena mu je u Italiji 10 eura, u Hrvatskoj 149 kuna po kilogramu. Dakle, PDV u Italiji na sir, dakle na prehranu je 4%. Kod nas je na taj sir PDV 25% i evo ovo što su prethodnici govorili, dakle to je
porez koji se mora obračunati na svaku cijenu. Slovenija ima 9,5, porez, Njemačka ima 7, Francuska ima 5,5, a Velika Britanija i Irska imaju 0. Dakle, zato su te cijene onda povoljnije u tim zemljama nego kod nas. I o tome bi trebalo zapravo razmišljati, jer su sve ovo kratkoročne mjere, administrativne mjere, a definitivno bi trebalo smanjiti stopu PDV-a i trebali bismo imati dvije stope. Jednu za prehranu, što smo davno upozoravali i govorili, jednu za prehranu, a drugu za sve ostalo. Onda bi i kupovna moć građana porasla i više bi se kupovalo i dobro bi došlo i trgovcima i proizvođačima. Ovo što gospodin Kuterovac govori, to imamo situaciju i kod mlijeka smo to radili analizu i kod mesa. Dakle, proizvođaču je premalo, a potrošaču je previše. Kad govorimo o cijenama. Dakle, trebali bi vidjeti u tom intervalu od proizvođača, dakle od ovoga prvoga do zadnjega, šta sve ima i na šta se sve može utjecati. Da. Gospodine Budimir, zašto cijene brašna, ulja rastu i dalje? Kad je zapravo riječ o prošlogodišnjim plodovima. Pa proizvođači, koji, mlinovi koji melju pšenicu, pšenica je burzovna roba i ona, znači, ona se kreće kako ide na burzi, kako raste gore, pada, tako oni imaju svoje ulaze. Što se tiče trgovca, trgovac je tu neutralan. Trgovac ima svoj ulaz od proizvođača, odnosno u ovom slučaju od mlinara, odnosno od proizvođača ulja, i on ima svoju maržu koja njemu služi za pokriće njegovih troškova. Znači, to bi možda bolje bi mogli dati odgovor proizvođači, odnosno mlinari, a i burza koja čini svoje. Uh-huh. Što kažete na ove primjere iz susjednih zemalja oko PDV-a? Pa, mi imamo iskustvo kad god smo smanjili stopu PDV-a da se to nije prelilo na cijenu. Sirevi su kod nas jako skupi, samo moram reći. Da, moguće je ovo što kaže gospođa Knežević, dešava se. Međutim, kad god bi vlada snizila stopu PDV-a na pojedine artikle, desilo bi se to da ne bi utisalo na konačnu cijenu. Tako da ispada da smo jednostavno spustili prihod državnog proračuna, da se to nije odrazilo na konačnu cijenu i nismo ništa napravili. Jel? Mm-hmm. Prema tome, morali smo nešto drugačije poduzeti u ovom slučaju. Cijene goriva, zahvaljujući vladi, bile su u padu proteklih tjedana, mjeseci. Zašto onda to nije utjecalo na pad hrane? Za obojicu pitanje. Da, pa evo, trebalo bi pitati neke proizvođače. Mi smo isto primijetili, ovo je bila isto jedna situacija koja nas je natjerala na ovakav potez, jer se vidjelo da su cijene na burzama rasle neko vrijeme početkom godine, ali onda su se poslije smanjile. Međutim, to nije utjecalo na proizvođače da i oni smanje svoje cijene, tako da mislim da su napravili dobru stvar. Gospodine Budimir, bili to bilo logično? Pa na neki način bi, ali cijena goriva je možda manji dio benzina, ako mislim na benzin kod trgovine, je značajan, ali su nam rasli i drugi energenti. Rasta nam je, recimo, struja nam je velika stavka, plin nam je velika stavka. Da ne kažem komunalne ove naknade koje imamo, koje su isto stavke značajne, tako da se to na neki način je pojelo tu cijenu koja je padala sa gorivom. Gospodine Kuterovac, idemo do Osijeka. Što vi kažete na ove cijene sa gorivom? Ovdje, i kad govorimo i oko sira, moram zaštiti ove moje proizvođače. Nažalost, mi smo i u proizvodnji mlijeka daleko ispod, evo nismo, ne znam kolika je samodostatnost, znači proizvodnja mlijeka nam propada. Naše mlijeke industrije, moram i njih zaštititi. Pogledajte mesnu industriju kako nam u Hrvatskoj izgleda. I mliječna industrija nam propada. Pa meni je opet nijasno kako bi mi, kakav je to sir od 130 kuna u Hrvatskoj, pa ja po ovim trgovačkim lancima vidim i po 70 kuna nekog sira, možda i po 50 možda kuna sira. Možda na akciji. Mi se uhvatim, ba ne na akciji, kad gledam kolike su cijene mlijeka, gledate šta je, ali mi svi moramo shvatiti da živimo od neke matematike. Ako je nama plin ove godine, znači do prvog desetog plin bio 20 eura, a sad je 200 eura. A ja bih pitao gospodina Lovrinčevića, ko će to platiti?
Ko će platiti ovu struju 100% povećanu? Kaže, mi smo napravili kao vlada nešto. Da, kao vlada mi imamo 100% veću cijenu električne energije za našu proizvodnju. Imamo 800% skuplji plin, imamo 100% skuplju hranu, stočnu hranu. Pa, mislim, i sad govorimo mi o socijalnom, da mi budemo socijalno osjetljivi. Pa mi smo toliko osjetljivi da smo evo prestali, da prestajemo proizvoditi. A kad evo, prestajemo proizvoditi, onda ćemo ne cijenu imati ovo 30 kuna, nego ćemo imati cijenu od 50 kuna mesa kad budemo sve uvozili izvana. Odmah ćemo pitati gospodina Lovrinčeviću, ko će to platiti? Tako da... Pa evo, ne znam šta da kažem. Imamo, pričamo samo 8 artikala, nemojmo to zaboraviti. O čemu pričamo? 9 artikala, 2 su brašna, pa onda možemo gledati da je to nije toliko značajan broj artikala. Što se tiče cijene struje i cijene plina, mislim, činjenica je da su rasle enormno cijene na svjetskom tržištu, ali je vlada napravila jako veliki iskorak. Znači, cijene su ipak regulirane ispod 200 eura za gospodarstvo u trenutku kad su na burzama bile 600. Šta bi bilo da je bilo 600, da vlada nije reagirala, jel? Nemojmo zaboraviti da su to veliki udari na našu hrvatsku elektroprivredu koja mora podnositi sav ovaj teret krize. Tako da se trudimo napraviti što možemo za sve sektore, ja bih rekao, gospodarstva. Evo, gospodine Kuterovac, još onda pitanje za kraj. Što onda mislite o ograničavanju ovih cijena i što očekujete za 2 mjeseca kada će doći kraj tim mjerama ako se ne produže? Pa što se tiče našeg ovoga, ograničio bi se na svinjogojstvo. Znači, ove mjere za svinjogojstvo prvo nisu iskalkulirane na način da bi bile odraz nekog tržišnog, jer se tržište svaki dan mijenja i zbog toga malo imate nekog proizvoda, malo ga nemate. Burze se u Njemačkoj svaki tjedan mijenjaju, ovise o cijenama svega oko njih. I to nije dalo nikakav po meni rezultat. Vi danas, dobro ste rekli, imate svinjski but maltene po 26 kuna, 27 kuna. Mislim da se s ovim mjerama samo zakompliciralo što se tiče svinjogojstva, jer ne možete prodati samo jedan artikl, morate prodati cijelu svinju. Pa onda morate raspodijeliti taj trošak na cijelu svinju i jednostavno matematika je takva. Mislim da tu nekog velikog rezultata nema, a cijena svinja ovisi će u budućnosti samo o domaćoj proizvodnji, koja, nažalost, ukoliko vlada nešto ozbiljno ne poduzme, ona će se potpuno urušiti. A ovaj uvoz što se sad dešava, znači, proizvodnja svinja u Europi pada i ona će, kako bude padala, rašće sama cijena svinja. Prema tome, ne možemo očekivati da će netko drugi za nas, građane u Hrvatskoj, proizvoditi jeftinu svinjetinu, a onda ćemo mi moći kupiti si najnoviji mobitel ili trošiti na nešto druge. Ja znam da je 30% puno, ali trebamo raditi na povećanju dohotka, pa onda to neće biti 30%, da. A ne to. Idemo mi smanjiti cijenu hrane, pa ćemo ubiti proizvođače hrane, pa nećemo uopće imati hrane, a hrana je nacionalni i strateški interes. Pa pogledajte šta se dešava u svijetu. Pa sutra ćemo imati rat možda. Hvala vam na gostovanju u večerašnjem otvorenom. Gospodine Budimir, zašto se događaju nestašice koje smo već spomenuli na početku emisije? Pa evo, gospodin je sad dao nam je odgovor i mislite nestašice na ove artikle? Tako je, da. Gospodin je sad dao odgovor i dugoročno će doći do stvarnih nestašica. Sad je to, ja bih to rekao, da je to sad reducirano. I naše narudžbe koje mi šaljemo proizvođačima, one se ne isporučuju u 100% obimu i to je djelomična nestašica u ovome kratkoročnom roku. Ukoliko dugoročno potraju ove mjere, bojim se da će doći do stvarnih nestašica i da nećemo imati pojedinih artikala iz ovih paketa mjera. I ja vjerujem da ćemo, mi trgovci već smo, dajemo inicijativu prema vladi, da se nađemo, da razgovaramo, da imamo kako to premostiti, na koji način. Da li je možda način da se na drugi način, način da se pomogne direktno onim našim građanima koji su ugroženi, a ovako mi sa ovim mjerama mi pomažemo svima i onima kojima treba i kojima ne treba. Nije sporno da mi imamo građana kojima je potrebno i svi imamo konsenzus u tome da trebamo tim građanima pomoći, ali moramo, kažem, ovo baš nije sretan način kako smo. Gospođo Knežević, žalili se građani na nestašice
i što očekuju zapravo nakon onih dva mjeseca kada bi se trebalo ukinuti ograničenje cijena? Da, pa žale se, stalno dobivamo dojave gdje čega nema. Već sam rekla, dakle, najviše je prijava na ovo svinjsko, svinjsko meso. Dakle, svega ostaloga ima. I mi se sami pitamo šta će biti nakon, kad ove mjere prestanu djelovati, odnosno nakon tri mjeseca, jer zapravo situacija se ni kod nas ni u svijetu ne poboljšava. Mi smo danas dobili rezultate ankete koje je proveo Consumers International. Dakle, i mi smo u tom uzorku, Hrvatska. Potrošači su izjavili, 81% njih, da su smanjili troškove za prehranu, dakle nemaju dovoljno novaca. Uh-huh. A 53% je izjavilo da ne kupuju meso i da preskaču jedan obrok. Dakle, nije ni malo situacija blistava. Prema nekim podacima, prosječna hrvatska obitelj za hranu izdvaja oko 26.000 kuna godišnje. Koliko je onda sada to, ako su smanjili jedan obrok? Treba izračunati. Da. Dobro, gospodine Lovrinčeviću, što nakon 9. prosinca? To je mjesec u kojem se najviše troši. Advent je, dolazi Božić, nova godina. Ja duboko vjerujem da je ovo što smo napravili dobra stvar, da su potrošači više nego zadovoljni ovim mjerama. Nemojmo zaboraviti da smo za tih 9 proizvoda snizili cijenu 30%. Znači, 30% potrošači kupuju jeftinije nego što su kupovali prije. Uvjeren sam da ćemo izdržati bez ikakvih problema do 9. 10. prosinca i da to neće biti problem što se tiče nedostatka robe. Naravno, dešava se u pojedinim trgovinama da nema određenih artikala, ali generalno, evo kao što kažu kolege, na tržištu ima dovoljno robe i bit će. Tada ćemo vidjeti kakva je situacija i na svjetskim burzama. Imamo situaciju da neki proizvodi jednostavno sirovine padaju, pa će vjerojatno biti prostora da se možda neki artikli još više snize, a neki artikli idu prema gore, pa ćemo razmišljati o tome da ih povećavamo. Tako da ja vjerujem da ćemo ponovo, ako bude potrebe, naravno to će odlučiti Vlada Republike Hrvatske, sjest sa proizvođačima, sjest sa trgovcima, sjesti sa potrošačima, njihovim predstavnicima i naći rješenje da izdržimo zajedno ovu krizu. Jer nemojmo zaboraviti, ovo nije regularno vrijeme. Da. Gospođo Knežević, zaboravio sam vas pitati koliko građana, pogotovo ovim pograničnim mjestima, odlazi u kupovinu u Sloveniju, Mađarsku, Bosnu i Hercegovinu? Da. Pa išli su i do sada, ali idu sve više. Evo, javila se gospođa tamo iz Baranjskog dijela, dakle, da je šećer u Mađarskoj 4 kune. Dakle, to je znači ipak puno povoljnije nego kod nas. Kad se napravi nekakva lista šta se sve kupi, vjerojatno ljudi nalaze računicu i idu kupovati. Gospodine Budimir, kakve cijene očekujete onda do godine? Rekli smo sada brašno, ulje, rastu cijene, a riječ je o plodovima prošle godine. Što će onda biti sa ovogodišnjim urodom i plodovima? Gospodin isto rekao iz Osijeka, ne možemo očekivati da ćemo imati jeftinu hranu, za očekivati da će te cijene rasti. Koliko će one rasti, to je sad teško prognozirati. Mi imamo inflaciju koja nam je tu. Imamo energente koji rastu uz ovo sve što je vlada, što je dobro došlo gospodarstvu i to je isto puno je pomogla, ali to opet nije u tome obimu da ne bi cijene rasle. Kažem opet, nije to samo do trgovaca. Trgovci su tu jedan medij koji samo na kraju, mi smo na kraju lanca proizvodnje i na početku lanca proizvodnje. Znači, potrošač kod nas kupuje, mi smo sreće se kod nas i kupac koji svoj proizvod stavlja kod nas na policu. I mi živimo, opet ponavljamo, te marže. Kad su pitanje ove mjere, ja sam mogu reći, to smo rekli kolege, mali trgovci, da su oni najviše pogođeni sa ovim, ili je njima proizvode, ovih 9 proizvoda, to je njima bilo cirka oko 30% u njihovoj košarici što se kod njih kupuje, sad nemaju nikakvu zaradu na tome. Oni su u teškoj situaciji. Kratko za kraj, s obzirom na krizu u kojoj jesmo i rast cijena hrane, kupuju li i troše li Hrvati u trgovinama? Pa normalno da kupuju, ali se racionalnije ponašaju. Kupuju znači neophodne stvari, nema više tako te impulzivne kupnje da smo došli nešto pa smo nam se svidjelo pa smo kupili. Ide se sa ciljanom kupnjom. Hvala vam puno na dolasku u večerašnje Otvoreno. Naravno, pratit ćemo situaciju kako kroz ova dva mjeseca, onda i početkom prosinca, da vidimo što će vlada eventualno poduzeti u tom 12. mjesecu kada se ipak najviše troši. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili uz Otvoreno. Gledajte nas sutra u 22.10. Sada ostanite uz prvi program i za nekoliko minuta pogledajte treći dnevnik. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.